rekao, pužiš ti njega kompa. Onda je to? Što to govorite ljudi? Kad sam bil Miki, sakao sam da sedi na slušalu. O moru i u kraltrunu Majke Bože. U Frankopanima su vodili vele bitke za naš kraj. Ma najslađe u besedi je kantaju naši stari koji su svojim duhom i smehnom život učinili važni. Odmah mi je pala na pamet pjesma o Noniću i njegovoj pipi. Pa to svi znamo. Šta da? Dragože ven pipa. Da nas je Nonić po kući kričali bešti mlad. Zač da mu je neki pipu ukrao. Cijelu je kuću smutil, mačka odbil. Sused razbudil, pijat razbil i nonu razjadil. Joki katalog je bil kulinar za nas. Najzad, nesretna se ekipa našla, je pod baretu nonu bila. Šta da? Rijetko je to posjetio naš kraj i ostala je ravnodušan. Kamen i more, šume i nebo, olujno ili vedro, osvoje srca naših gostiju i to bez dozvole. Tako je i poznati hrvatski pjesnik Dragutin Tadijanović ostao sa tečnom dušom našega kraja i posvetio mu jednu pjesmu. Dragutin Tadijanović, školjano, Noseći preko ruke košaricu punu blistavi školjki. Groza smijeh i žamu. Ona je lagano hodila i tiho govorila kao da je slušaju svi. Kupite školjke, sirota sam, nikoga nemam, jedinac, sin moj, u ratu je poginuo. Ja sam sam, sa školjkama, kupite ih, kupite školjke. Vrativši se sa školjkom kupljom u svoj grad, na uho je stavljam i njezin šum prisluškujem. Jedinac, sin moj, u ratu je poginuo. Ja sam sam, sa školjkama, kupite ih, kupite školjke. oprostite, ako može, što i ja napisah, baladu. Hoće. Martin je uskoro primio i drugo, a malo zatim i treće djece. A onda se Martin zamislio i kao da ga je strijela ugodila. Na jedan je kao lud počeo vikati. Čuo, Martin, viži čast tim feralom, ča ne vidiš da tamo Marija dohaja kako srdelica po cviću. Vidi čas se rado! Policijske uprave, koji nam je rekao da je kod osoba mlađe životne dobi od 15. do 29. godine 90% prometnih nesreća naglo do smrti, a uzrok prometne nesreće bude uglavnom zbog ili prevelike brzine vožnje ili zbog nepoštivanja prometnih pravila. I posljednji nam je bio predstavnik javne vatrogasne postrojbe iz Rijeke, koji nam je objasnio da našu županiju dijeli na 3 zone. Svaka sezona se razlikuje po tome koliko im treba da stignu od svog mjesta gdje se nalaze do gdje je nastao požar ili droga. I također nam je rekao da od trenutka kada dobiju dojavu, dok provjere dojavu, izađu na terenu i potrebno da ih 60 sekundi. U sve te radionice, kao što imamo još rekao, smo imali simulaciju prevrtanja u kojem su sudjelovali neki učenika naše škole, kako bi mogli vidjeti kako to izgleda u pravi prometnoj nesreći, samo što je najbitnije, oni su bili svi vezani sigurnosnim pojasom i to ih je stabilno spasilo, ali u pravi prometnoj nesreći također. koja je bila izuzetno uspješna, u kojoj su nastavnici i djelatnici napravili kolače za učenike i djelatnike, koji su se prodavali po 5 kuna za djecu s Madagaskara. Također su se priključili neki učenici predstavnici vijeća roditelja, pri čemu pedagoginja zahvaljuje gospođi Vanesi Lusi. Kao što smo već mogli i čuti u jednoj od prezentacija, sudjelovali smo na festivalu znanosti, znači na festivalu znanosti smo imali jedan projektić utjecaja ispušnih plinova na živi.
učenice, evo ja ih želim pohvaliti pred svima, bili su zaista Što te se najviše zove? Dakle, ovako, imao sam priliku usporediti sa drugim školama. Dakle, prvo još nekoliko zemalja različitih škola na praksi, tako da sam mogu konkretno vidjeti razliku naših učenika i njihove.